Postoje gradovi u kojima dva svijeta dišu istim plućima, gdje se poziv na molitvu čuje dok moderan život nastavlja svoj ritam. Danas ulazimo u Istanbul. Zrak u Istanbulu djeluje gušće, kao da se povijest, mirisi začina i slana para mora miješaju iznad grada. Ritmovi koraka su brzi, ali nose težinu prošlih stoljeća. Dok prelaziš mostove, ne prelaziš samo ulice, već epohe. Sunčeva svjetlost ostavlja zlatne tragove na kupolama, a večernja svjetla stvaraju meke sjene uskim prolazima. Ovo nije samo grad, ovo je prolaz. Mjesto gdje prošlost i sadašnjost hodaju jedno pored drugog, gdje se priče sudaraju i rađaju nove. Danas ovdje ne dolazimo kao turisti, dolazimo kao promatrači, da osjetimo puls grada koji nikada ne bira samo jednu stranu. Ako osjetiš ovu atmosferu, pretplati se i otkrij s nama druge drevne rituale. Grad između dva kontinenta. Istanbul nije običan velegrad. On je granica i most u isto vrijeme. Mjesto gdje se Europa i Azija ne razdvajaju, već dodiruju. Bospor nije samo voda. On je simbol. Svaki trajekt koji prelazi s jedne obale na drugu nosi sa sobom ideju prijelaza, miješanja i stalnog kretanja. Povijest grada slojevita je poput sedimenta. Bizant, Konstantinopol, Istanbul. Svako razdoblje ostavilo je tragove u kamenu, zidovima, kupolama i ulicama. U jednoj šetnji možeš proći pored rimskih ostataka, osmanskih palača i modernih staklenih zgrada. Ova vizualna mješavina nije kaotična. Ona stvara identitet grada. Istanbul ne pokušava biti jednoznačan. Ne skriva svoju kontradikciju. Umjesto toga, prihvaća je. U nekim četvrtima dominira tradicija. Stare čajane, zanatske radionice, mirne ulice i spor ritam života. U drugima prevladava suvremeni stil, kafići s laptopima, umjetničke galerije, noćni život i globalna moda. Ovi svjetovi se ne sudaraju. Oni se isprepliću. Identitet grada stalno se mijenja. Nema jasnog odgovora je li Istanbul istočni ili zapadni grad. On je oboje. I upravo ta dvostrukost stvara njegovu snagu. Mladi slušaju zapadnu glazbu, ali slave tradicionalne blagdane. Obitelji žive u modernim stanovima, ali čuvaju stare običaje. Ovaj balans nije savršen, ali je živ. Povijest ovdje nije muzejski eksponat. Ona je dio svakodnevice. Tržnice se odvijaju ispod minareta. Promet prolazi uz stare gradske zidine. Ljudi piju kavu pokraj građevina starijih od 1000 godina. Prošlost i sadašnjost ne postoje odvojeno. One se dodiruju svakim korakom. Mentalitet stanovnika odražava ovu mješavinu. Otvorenost i tradicija koegzistiraju. Na ulicama se čuju različiti jezici, naglasci i dijalekti. Raznolikost nije iznimka. Ona je norma. Istanbul je naučio živjeti s razlikama. Ekonomski život također nosi taj dualitet. Moderni trgovački centri stoje uz povijesne bazare. Nije neobično da netko ujutro ima poslovni sastanak u suvremenoj zgradi, a popodne kupuje začine u velikom bazaru. Ovaj prijelaz između starog i novog dio je svakodnevice. Ritam grada je intenzivan, ali organiziran. Jutarnja gužva, popodnevna energija tržnica, večernji poziv na molitvu i noćni urbani zvukovi stapaju se u jedinstvenu zvučnu sliku. Istanbul ima vlastiti tempo koji se ne može usporediti s drugim gradovima. Stanovnici ovaj identitetski dualitet ne doživljavaju kao problem. Za njih je to resurs. Grad koji može istovremeno prihvatiti religiju i modernost, povijest i tehnologiju, istok i zapad, razvija otpornost i fleksibilnost. U ovom prostoru susreta oblikuje se i urbani život žena, ritam ulica i energija moderne svakodnevice. Jer Istanbul nije samo mjesto na karti. On je stalni pokret između dva svijeta. Žene, moda i urbana prisutnost. Na ulicama Istanbula ženska prisutnost nikada nije jednolična. Ona je višeslojna, promjenjiva i puna kontrasta. Grad ne nudi jednu sliku žene, već desetke različitih izraza koji se neprestano susreću.
U istom kadru možeš vidjeti dugu haljinu i maramu, sportske tenisice i kratku jaknu, elegantne cipele s visokom petom i torbu prebačenu preko ramena. Sve to pripada istom urbanom ritmu. Kretanje tijela u Istanbulu ima vlastitu dinamiku. Žene se kreću brzo, ali s kontrolom. Hod je odlučan, pogled usmjeren prema naprijed, ramena uspravna. U tom hodu osjeća se snaga grada. Nema oklijevanja. Ulica zahtjeva prisutnost. Tko se kreće sporo, nestaje u masi. Moda ovdje nije samo estetika. Ona je komunikacija. Jezik kojim se govori o identitetu, pripadnosti i osobnom izboru. Neke žene koriste tradicionalne elemente, ali ih kombiniraju s modernim krojevima i bojama. Druge potpuno prihvaćaju zapadnjački urbani stil. I mnoge se nalaze negdje između, stvarajući vlastiti vizualni potpis. Vjetar s Bosfora daje poseban pokret odjeći. Lagane tkanine se podižu, kaputi se njišu, marame se pomiču oko lica. Taj stalni pokret stvara osjećaj živosti. Grad i tijelo ulaze u dijalog. Ulica postaje pozornica, ali bez publike. Sve se događa prirodno. Pogledi su kratki, ali puni informacija. Brza procjena, kratko zadržavanje, zatim nastavak puta. Žene znaju kako zadržati osobni prostor, kako izbjeći neželjenu pažnju i kako se stopiti s mesam kada to žele. Ovo urbano iskustvo razvija posebnu vrstu samopouzdanja. Mladi naraštaj posebno se ističe. Kafići su puni djevojaka s laptopima, slušalicama, modernom odjećom. Njihov stil često prati globalne trendove, ali zadržava lokalnu suzdržanost. Nije sve pokazivanje. Postoji ravnoteža između izražavanja i kontrole. Istovremeno, žene koje nose tradicionalniju odjeću jednako su prisutne u urbanom prostoru. One se ne skrivaju. Kreću se mirno, s jasnim osjećajem identiteta. Njihova elegancija nije vezana uz trendove, već uz držanje, način kretanja i unutarnju sigurnost. U Istanbulu ne postoji jedinstveni model ljepote. Grad dopušta raznolikost. Visoke, niske, tihe, glasne, minimalističke, upečatljive. Sve ove varijacije dio su istog urbanog mozaika. Ta raznolikost stvara posebnu energiju. Ženska prisutnost ovdje nije pasivna. Ona je aktivna. Žene rade, studiraju, organiziraju, stvaraju. One su dio ekonomije, kulture i svakodnevnog života grada. Nisu samo vizualni element ulice. One oblikuju njezin ritam. Kad žena hoda istiklal ulicom, njezini koraci stapaju se s bukom grada. Glazba iz trgovina, glasovi prolaznika, zvuk tramvaja. Odjeća se pomiče u hodu, kosa reagira na vjetar, pogled traži sljedeći smjer. To nije samo šetnja, to je urbana koreografija. Ova prisutnost nosi senzualnost, ali ne u vularnom smislu. To je senzualnost pokreta, ritma, energije. Osjećaj da tijelo pripada prostoru i da prostor odgovara tijelu. Istanbul time pokazuje jednu važnu stvar. Urbana ženstvenost ne mora biti uniformna. Može biti složena, kontradiktorna, slobodna i disciplinirana u isto vrijeme. I upravo u toj složenosti nalazi se njezina snaga. Ako se želiš još dublje uroniti u ove skrivene svjetove, pridruži nam se i pretplati se. Tradicija i moderni život. Istanbul nije grad u kojem se tradicija i modernost sudaraju. On je prostor u kojem se one svakodnevno susreću, pregovaraju i prilagođavaju jedna drugoj. Ovdje se minareti uzdižu pored staklenih poslovnih zgrada, a molitveni poziv odzvanja dok ljudi izlaze iz podzemne željeznice s mobitelima u rukama. Ovaj kontrast ne stvara kaos. Stvara ritam. Religija je vidljiva i prisutna, ali nije izolirana od svakodnevice. Poziv na molitvu ne zaustavlja grad, ali ga podsjeća na dublji sloj vremena. Dok jedni ulaze u džamije, drugi nastavljaju s poslom, sastancima i obavezama. Te dvije stvarnosti koegzistiraju bez potrebe za sukobom. Obitelj ostaje snažna osovina društva. Iako se život ubrzao, zajednički obroci, posjeti rodbini i obiteljska okupljanja i dalje imaju posebno mjesto.
Mladi ljudi često žive modernim tempom, ali emocionalno ostaju povezani s obiteljskim strukturama. To stvara osjećaj kontinuiteta u svijetu koji se stalno mijenja. Obrazovanje i posao otvaraju nova vrata. Sve više mladih studira u inozemstvu, radi u međunarodnim kompanijama i donosi globalne ideje natrag u grad. Istovremeno, mnogi svjesno čuvaju lokalne vrijednosti, poštovanje starijih, važnost gostoprimstva i društvenu odgovornost. U urbanom prostoru ova ravnoteža postaje vidljiva. Stare četvrti imaju sporiji ritam. Ljudi se poznaju, pozdravljaju se, razgovaraju ispred trgovina. Novi dijelovi grada žive brže. Uredi, coworking prostori i trgovački centri stvaraju drugačiji tempo. Ipak, te zone nisu odvojene zidovima. Ljudi se svakodnevno kreću između njih. Mlada generacija često postaje most između dva svijeta. Oni nose tradiciju u sebi, ali žele slobodu izražavanja. Njihov stil, glazba i način komunikacije odražavaju tu dvostruku pripadnost. Ponekad to stvara unutarnje napetosti, ali također otvara prostor za kreativnost. Žene imaju ključnu ulogu u ovom procesu. Sve više ih je prisutno u poslovnom svijetu, obrazovanju i kulturi. Istovremeno, mnoge zadržavaju snažnu povezanost s obiteljskim vrijednostima. Ova kombinacija stvara novi oblik urbane ženstvenosti, koja nije definirana jednim modelom, već prilagodbom. Tehnologija je promijenila svakodnevni život. Pametni telefoni, aplikacije i društvene mreže postali su normalan dio urbane rutine. No, unatoč digitalizaciji, Istanbul nije izgubio važnost osobnog kontakta. Ljudi se i dalje sastaju licem u lice, piju čaj zajedno, razgovaraju satima. Ova ravnoteža nije uvijek savršena. Postoje generacijski sukobi, različita očekivanja i promjene koje dolaze prebrzo za neke, presporo za druge. Ali upravo ta dinamika čini grad živim. Istanbul nije zamrznuta slika. On se stalno preoblikuje. Snaga grada leži u njegovoj sposobnosti da ne odbaci prošlost dok gradi budućnost. Tradicija ovdje nije teret, već temelj. Modernost nije prijetnja, već prilika. Ta dva elementa zajedno stvaraju identitet koji je fleksibilan i otporan. Istanbul nas podsjeća da se razvoj ne mora događati kroz rušenje starog, već kroz nadogradnju. Da se novi slojevi mogu dodavati bez brisanja prethodnih. I upravo u toj složenosti grad pronalazi svoju stabilnost. Na ovom raskrižju vremena, vjera, tehnologije i kulture, Istanbul nastavlja disati u dva smjera istovremeno. Prema prošlosti i prema budućnosti. I u toj dvosmjernosti nalazi se njegova jedinstvena snaga. Ulice koje nikada ne spavaju. Kad sunce nestane iza horizonta, Istanbul ne usporava. On mijenja lice. Dnevna buka prelazi u noćni puls, a grad dobiva novu energiju. Svjetla iz izloga stvaraju zlatne odsjaje na asfaltu, tramvaji klize kroz ulice, a zrak postaje hladniji, ali živahniji. Terase kafića pune se ljudima. Razgovori se stapaju s tihom glazbom iz zvučnika, čaše se lagano dodiruju, a miris kave miješa se s aromama začina i pečenog mesa s uličnih štandova. Ovaj spoj mirisa i zvukova stvara prepoznatljiv noćni potpis grada. Ulični glazbenici zauzimaju svoje pozicije. Negdje svira tiha gitara, drugdje ritmovi bubnjeva ili tradicionalni instrumenti. Glazba ne dominira, ali prati kretanje ljudi. Postaje pozadina večernjih susreta, šetnji i spontanih razgovora. Ritam hodanja navečer se mijenja. Ljudi se kreću sporije, opuštenije. Parovi šetaju uz obalu, prijatelji se okupljaju na trgovima, turisti zastaju kako bi fotografirali svjetla koja se reflektiraju u vodi. Ulice nisu kaotične, one teku, poput rijeke koja pronalazi vlastiti smjer. Ženska prisutnost u noćnom Istanbulu dobiva drugačiji ton. Dnevna funkcionalnost zamjenjuje se izražavanjem stila. Haljine, jakne i šalovi dobivaju novi sjaj pod svjetlima grada. Pokreti postaju sporiji, sigurniji. Držanje tijela odražava samopouzdanje. Ovo nije pozornica. Ovo je urbana svakodnevica koja ima svoju estetiku. Uz Bospor, noć ima poseban karakter. Povjetarac dolazi s mora,
noseći miris soli. Svjetla mostova stvaraju duge refleksije na površini vode. Brodovi prolaze tiho, s osvjetljenim palubama i tihim razgovorima putnika. Šetači se zaustavljaju, gledaju prema horizontu i na trenutak zaboravljaju gužvu grada. Noćni Istanbul nije samo zabava. On je društveni prostor. Mjesto gdje se susreću različite klase, generacije i stilovi života. Studenti, umjetnici, poslovni ljudi i lokalni stanovnici dijele iste ulice. Hijerarhije postaju manje vidljive. Grad djeluje ravnopravnije. Restorani ostaju otvoreni do kasno. Iz njih se čuje smijeh, zvuk pribora za jelo, žamor razgovora. U malim ulicama prodavači nude čaj, kestene i slatkiše. Taksiji polako prolaze, tražeći sljedećeg putnika. Sve funkcionira u sporom, ali stalnom ritmu. Svjetlo igra važnu ulogu. Topla žuta rasvjeta stvara osjećaj intime. Nijan iz modernih barova dodaje energiju. Ovaj kontrast svjetla dodatno naglašava dvostruki identitet grada. Tradicionalan i suvremen, miran i živahan u isto vrijeme. Kako noć odmiče, neki dijelovi grada se smiruju, dok drugi tek počinju živjeti. Klubovi se pune, ulice oko njih postaju glasnije. U isto vrijeme, u stambenim četvrtima vlada tišina, prozori se gase, obitelji se povlače u svoje domove. Istanbul ima više noći unutar jedne noći. Ova stalna promjena daje gradu osjećaj neprekidnog pokreta. Ne postoji potpuni kraj dana. Postoji samo prijelaz iz jednog ritma u drugi. Ulice koje nikada ne spavaju nisu znak iscrpljenosti. One su znak života. Pokazuju koliko je grad sposoban prilagoditi se, transformirati i nastaviti dalje bez gubitka identiteta. I dok se svjetla reflektiraju na mokrom asfaltu, a koraci prolaznika nestaju u daljini, Istanbul nastavlja disati. Polako, duboko, bez pauze. Što nas Istanbul uči? Istanbul nije samo grad koji se promatra. On je iskustvo koje polako mijenja način na koji razmišljamo o svijetu. Ovdje shvaćamo da identitet ne mora biti čist, ravan i jednostavan. Može biti slojevit, proturječan, istovremeno snažan. Ovaj grad uči živjeti s razlikama. Ne kroz teoriju, nego kroz svakodnevicu. U jednoj ulici susreću se tradicionalna odjeća i moderna moda, religiozni rituali i suvremeni urbani život. Umjesto da se međusobno isključuju, ti svjetovi uče dijeliti prostor. Istanbul pokazuje da kultura nije nešto što stoji zamrznuto u prošlosti. Ona se kreće, prilagođava i mijenja. Ljudi ovdje svakodnevno pregovaraju između onoga što su naslijedili i onoga što žele postati. Ta dinamika stvara napetost, ali i kreativnost. Grad nas također uči toleranciji. Kada si stalno okružen različitim jezicima, vjerama, stilovima i načinima života, postaje teže suditi brzo i površno. Različitost prestaje biti prijetnja i postaje normalna pojava. To mijenja pogled na svijet. Istanbul razbija jednostavne podjele. Ovdje ne postoji samo istok ili zapad. Ne postoji samo tradicija ili modernost. Postoji kontinuirani dijalog između tih pojmova. I upravo u tom dijalogu nastaje snaga grada. Ova urbana stvarnost tjera nas da preispitamo vlastite navike. Koliko često tražimo jednostavne odgovore za složene probleme? Koliko brzo etiketiramo druge kulture bez stvarnog razumijevanja? Istanbul nas poziva da zastanemo i promatramo prije nego što sudimo. Grad također pokazuje da suprotne energije mogu koegzistirati. Mir i kaos, tišina i buka, stari kamen i novo staklo. Ove suprotnosti ne uništavaju jedna drugu. One stvaraju ravnotežu. Možda je najveća lekcija Istanbula to da identitet nije nešto što se bira jednom zauvijek. On se gradi svakodnevno, kroz male odluke, navike, susrete i prilagodbe. Ovdje ljudi žive u stalnom procesu oblikovanja sebe. Istanbul ne nudi gotove odgovore. Ne daje upute kako treba živjeti. Umjesto toga ostavlja pitanja. Pitanja o tome kako prihvatiti razlike, kako živjeti s kontrastima i kako pronaći vlastitu ravnotežu u svijetu koji se stalno mijenja. Na kraju,
Ovaj grad nas podsjeća da prava snaga ne dolazi iz savršenstva. Dolazi iz sposobnosti da spojimo različite dijelove sebe i svijeta oko sebe. Da naučimo živjeti između krajnosti. I upravo u toj sposobnosti, u toj fleksibilnosti i otvorenosti leži prava lekcija Istanbula. Kad noć polako prekrije Istanbul, grad ne utihne. On se produbljuje. Svjetla postaju mekša, odrazi na Bosporu se rastežu poput zlatnih linija, a zrak nosi miris mora i dalekih priča. U tom trenutku Istanbul prestaje biti samo mjesto i postaje osjećaj. Ovdje više nema istoka ni zapada. Nema starih granica ni novih etiketa. Ostaje samo prostor u kojem ljudi, sjećanja i pokreti dišu zajedno. Koraci postaju sporiji, razgovori tiši, a grad kao da na trenutak sluša sam sebe. Istanbul ne bira stranu. Ne zatvara se u jednu definiciju. Njegova snaga leži upravo u tome što živi između svjetova. Što gradi mostove umjesto zidova. Što spaja ono što drugdje često ostaje razdvojeno. Možda nas zato ovaj grad toliko privlači, jer u njemu prepoznajemo i vlastitu složenost. I mi nosimo više identiteta, više prošlosti, više snova. I mi pokušavamo pronaći ravnotežu između onoga što jesmo i onoga što želimo postati. Dok posljednji brodovi prolaze ispod osvjetljenih mostova, a grad se polako povlači u tišinu, ostaje jedna misao. Ne kao zaključak, već kao poziv. Možda Istanbul nije poseban zato što spaja dva kontinenta, već zato što nas uči kako živjeti između svjetova. I možda upravo u toj sposobnosti da prihvatimo suprotnosti počinje prava ljepota putovanja. Svijet je pun zaboravljenih tajni. Ako ih želiš čuti, pretplati se.